Onda sam u jednom selu vidio, kad sam držao duhovne vježbe u Lištanima, da mali od 6-7 godina ispred sebe vodi, dakle, jedno stado ovaca od njih 30 ovaca. Preračunajmo mi to u novce, to je vrijednost jednog golfa. Kad ćete vi sinu dati da on vozi golfa, dakle, a ima 6 godina? Nikad. Znači, mi ne odgajamo ljude za život. I tu je problem. Poštovane gledateljice i gledatelji našega podcasta, naš današnji gost je don Josip Mužić, profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu i svećenik Splitsko-makarske nadbiskupije. Don Josipe, dobro nam došli. Hvala, drago mi je da sam ovdje u ovoj emisiji, da se možemo sresti na ovakav način. Kako ste se vi odlučili postati svećenik? Na koji je vas način Bog pozvao? Prvo sam se oglušivao, a onda, dakle, i pokušao sam se ostvariti mimo poziva u svijetu i onda jednostavno sam došao do zaključka da me to ne ispunio. I tada sam onda, dakle, slijedom raznih okolnosti, došao do osobne vjere. Znači, iz one tradicionalne došao sam do osobne vjere, odlučivši da ću činiti šta je do mene, da živim dosljedno. Znači, da ne griješim bludno, da ne radim stvari koje su u protivnosti s onim što uči naša vjera i, dakle, i da prilagodim svoja iskrivljena uvjerenja katoličkom uvjerenju. Tako da je to bio onda jedan proces koji je trajao neko vrijeme i za to vrijeme sam se angažirao kao laik u apostolatu, to je bilo početkom 80-ih i to mi ispunjalo, tako da sam se tu osjećao da, evo, da se nalazim i onda mi se dogodila jedna ozbiljna veza koja je trajala negdje godinu i pol, dvije dana. I u toj vezi sam zaključio da, evo, da me više ispunja svećeništvo nego li brak. Tako da onda smo se razišli kao prijatelji i evo, krenuo sam tim putem. Kako je nazvi svećenik? Što vas raduje, što vas žalosti? Brojni su izazovi pred vama. Pa jesu. Mislim da je danas to jedna avantura više nego li prije. Ili ima više protivština, ali ima više milosti i darova. Tako da, bez obzira što smo mi ostali kao katolici i kršćani jedna manjina u Europi, otpada sve više ljudi koji su samo ono po inerciji katolici i katolici konformisti, ali se stvara jedno jezgro osviještenih, zdravih katolika koji su spremni živjeti u svoju vjeru beskompromisno i zadovoljstvo je raditi s takvim ljudima i biti dio te priče. Kad kažete da se stvara jedan broj katolika koji su spremni živjeti svoju vjeru dosljedno, nekako s druge strane se čini kako je sve više katolika koji smatraju kako bi crkva trebala olabaviti nauku nekim stvarima. Primjerice, u njemačkoj crkvi se čuju glasovi koji kažu da bi trebalo blagosloviti istospolne brakove, tako dalje. Pa što mislite o tome i zbog čega uopće do toga dolazi? Dakle, mi smo svjesni, evo, konkretno u Hrvatskoj, da smo mi u Hrvatskoj na papiru negdje 90% katolika. Međutim, kad gledamo koliko od tih 90% praktičnih katolika, onda ćemo vidjeti da smo mi onda samo 10% u biti. Dakle, računa statistike govore da je negdje 23% Hrvata i da je redovito nedjeljom na misu. Znači, recimo da smo onda neki oko 20% da nas ima praktični katolik. Međutim, ako bi istraživanja govore da kad analiziramo tih 20% praktičnih katolika, to pokazuju Italiji kao i kod nas, da onda preko 50% njih padne na temeljnim pitanjima. Pitanje prihvatljivosti razvoda braka, pitanje predbračnih odnosa, pitanje pobačaja. Znači, većina njih, 80%, prihvaćaju takve stvari. Mislim da je slična situacija i kod nas. Prema tome, od onih 20% opet moramo odbiti 80% skoro i onda ostanemo stvarno jedna mala manjina. Znači, mi smo manjina u društvu i mi smo manjina u crkvi. Oni koji žele biti katolici. Dobro, ali evo, ljudi koji... To znači, kad se prepusti demokratskom odlučivanju, onda većina koji žive kao pogani, a zovu se katolici, oni će uvijek zastupati ideje i stajališta koji su protivni katoličkom nauku i katoličkom moralu. Dobro, a dakle, onda vi smatrate zapravo da su te stvari poput blagoslova istospolnih brakova zapravo nedopustive? Pa nema ja šta smatrati, mislim, to uči evanđelje. Ja slijedim Krista
evanđelje, pa ovo me drugo ne zanima, u biti šta, ovo sve drugo što ustupa od evanđelja, to je krivovjerje koje je neprihvatljivo bilo kome normalnom katoliku. Dobro, kod ove, kod ovih događanja u Njemačkoj i oko sinoda je to što mi imamo priliku da sad svi oni koji su odavno izgubili vjeru izađu vani sa svojom nevjerom i svojim krivovjerima. I evo da na taj način se jednostavno razluči, da se zna ko je gdje, da znamo gdje su nam protivnici, gdje su nam neprijatelji unutrašnji, dakle, gdje su oni na koje ne možemo računati i gdje su oni na koje možemo računati. I to je jedno razlučivanje duhova koje je nužno za ovo vrijeme. Često se raspravlja i o položaju žene u crkvi, pa tako kažu da bi žena bila ravnopravna u crkvi samo kada bi ju se omogućilo ređenje. Posebno se ističe kako bi se žena mogla rediti za džakonisu. Pa sad, što vi mislite o tome? Može li, ne može? Pa nemam šta mislim. Ja bi isto, dakle, mogu razumjeti one koji, muškarce koji žele da mogu roditi, ali mislim, to je meni neprirodno i nenormalno, a isto je tako u skladu sa vjerom. Dakle, da Isus htio da žene budu džakonese ili svećenice, on bi zaredio. Prema tome, nije Marija, njegova majka, ništa manja, da pače ona iznad apostola i uštovanju je štujemo iznad apostola zato što je žena. I kad gledamo u evanđelju, prva evangelizatorica i prva apostolica na neki način bila je žena, to je Samarijanka, ko Zdenca. Ona je otišla i čitavo mjesto praktički pridobila za Krista. Onda vidimo, nakon uskrsnuća, ista se stvar dogodila, opet je prva evangelizatorica i prva apostolica praktički bila žena, Marija Magdalena. Ona je otišla s praznog groba i tamo navijestila apostolima koji su se zavukli u mišju rupu i dakle, i Isus je poslao nju da im pokaže da se ljubav i vjernost nagrađuje, a da se izdaja mora za nju dati zadovoljštinu. I zato su oni namještaj dobili preko jedne žene, koje obično to se nije tada smatralo kod Židova vjerodostojnim. Znači, da prihvate to, da se ponize i da se sjete onoga što je on govorio, više navrata kada nam je vještao smrt i uskrsnuće. Dakle, žene su u povijesti crkve odigrale veliku ulogu. Pa jesu. Blažene Djevice Marije, pa i ženskih redovničkih zajednica. Dovoljno je vidjeti što je učinila, recimo, jedna majka Terezija u naše vrijeme. Znači, ona je učinila više nego, što ja znam, većina kardinala skupa. Prema tome nije poanta u tome ko ima koji položaj, nego je poanta u tome tko koliko ljubi Boga, koliko je svet i onda ima toliko i plodnosti. Ako netko ne ljubi Boga, a kamoli ako ne vjeruje, a ima titulu i biskupsku i što ja znam koju, on će ima jalo život i oko sebe će sijat nevjeru. Ja. Znači, očito temeljni kriterij nije služenje. Jel? Da je služenje a tako je, mi postavljamo ovu raspravu unutar crkve, postavljamo u svjetovnim kategorijama, a ne u evanđelskim kategorijama. I to je promašeno stajalište. Baš kad ste spomenuli svjetovne kategorije, često mi ljudi kažu da bi trebalo dopustiti svećenicima da se žene, zbog toga što bi u tom slučaju oni bolje razumjeli svakodnevne poteškoće suvremenog čovjeka, ne znam, kad čovjek ima djecu, pa treba platiti račune i tako dalje. Oni navode te razloge, to su opet neke svjetovne kategorije, međutim, činjenica je da je celibat disciplinska odredba. Pa sad, što vi mislite o tom? Dakle, činjenica stoji da je to stvarno disciplinska mjera, ali ta disciplinska mjera nije nastala bilo kako, nego je nastala na temelju iskustva i pastorala gdje se pokazalo da je ta mjera izuzetno korisna i spasonosna. Znači, mi imamo, ne moramo ići daleko, mi imamo primjer u bivšoj državi, imamo primjer pravoslavne crkve u Srbiji. Kod njih je dopušteno, dakle, ženitba svećenika. Jedino biskupi se regrutiraju od monaha i oni se ne žene. Kad je došao komunizam, komunizam je stavio pred građane Jugoslavije, pred kršćane, dakle, mogućnost da se odreknu držanje vjeronauka u školama je bio zabranjen, da se odreknu vjeronauka u crkvama, u zamjenu će dobiti socijalno osiguranje mirovine. Pravoslavna crkva je to prihvatila, jer su svećenici morali misliti na svoju obitelj. I rezultat je bio, dakle, da smo mi početkom Domovinskog rata imali 24% krštenih Srba u pravoslavnoj crkvi. Od tih 24% nitko nije bio primio nikakvu pouku za sakrament. Tako da je sam Milošević, sin pravoslavnog svećenika, dakle i prva generacija, otac mu nije uspio prenijeti vjeru.
Mi, zato što smo imali celibat, mi smo mogli kao crkva katolička, dakle, oduprijeti se, nastaviti, dakle, držati vjeronauk u crkvama kad je bio zabranjen u školama i zato smo platili cijenu. Jer nismo imali ni mirovinsko, ni socijalno. Dakle, i s druge strane, tada se svećenike nakon rata tlačilo sa raznim porezima, pljenidbama i slično, da ih se ekonomski, dakle, slomi kako bi pristali na kompromis. Znači, to se pokazalo u našem primjeru da se to ne isplati pastoralno. A s druge strane, onaj tko ima poziv, želi ostati katolik, a želi se ženiti, ima priliku u grkokatoličkoj crkvi, mi imamo jednu biskupiju, može se prijaviti tu i riješiti problem. A ne vidim da on ima više zvanja nego li mi u, dakle, koji nismo grkokatolici, nego samo katolici latinskog obreda. Dobro. A u vašoj knjizi Rat protiv čovjeka ste spomenuli, to jest obrađivali ste temu abortusa. Ta tema je nekako stara, ali s druge strane uvijek i aktualna. U Hrvatskoj znamo, na snazi onaj komunistički zakon koji dopušta ubojstvo djeteta do 10. tjedna, ako se ne varam. Pa evo, zašto jednostavno u jednoj tako velikoj katoličkoj zemlji, pod navodnike velikoj, političari donose takve zakone, podržavaju ih, odnosno bolje je bilo reći, ne mijenjaju ih. Ja? Da. Pa sigurno donijeti jednu, ukinuti taj zakon i donijeti zakon koji će biti protiv ubojstva nerođene djece, znači izgubiti veliki broj glasača. Međutim, nije poanta samo u gubitku eventualnih glasača, koliko je, dakle, poanta u ideologiju, mentalnom sklopu koji je ostao isti, ateistički, evo, u većine naših političara. Znači, oni su se naučili služiti prije partiji, sad su to samo zamijenili poslodavca, služe ovima iz Brisela, služe ovima iz svjetskih centara moći, koji, dakle, kojima je pobačaj dogma. Znači, ako ti želiš danas biti in i napredovat kao političar, da onda jednostavno ti moraš podržavati pobačaj. I oni jednostavno žele ugroziti svoje pozicije, svoje beneficije i na način da zauzmu stav koji će biti izričito protiv toga i da se založe za to. I katolici često spominju, katolici koji stvarno idu na misu i tako, da su protiv pobačaja sve u redu dok ne dođe, dok se zapravo u razgovoru ne spomene neka žena koja je silovana pa je tako začela. I onda tu krenu, onako, ajmo reći, teške diskusije i rasprave, pa neki kažu, pa dobro, u tom slučaju bi trebalo dopustiti pobačaj i tako dalje. Vi ste to dosta solidno obrađivali u vašoj knjizi, pa evo, možete li našim gledateljima malo to pojasniti? Pa evo, mislim, prije nego što odgovorim na pitanje, treba samo imati na umu da se računa da su žrtve Drugog svjetskog rata u nekih 5 godina da ih je negdje bilo oko 80 miliona. Mi smo se danas, prema statistikama Ujedinjenih naroda od prije 2 godine, mi smo na svjetskom nivou imali 73 miliona pobačaja u svijetu. Ako tome dodamo one koji su se događali mimo zakona, dakle na nezakonit način, ako tome dodamo pobačaje koji su nastali uslijed korištenja spirale ili uslijed umjetne oplodnje, mi ćemo doći preko 100 milijuna mirne duše. Znači, to je, dakle, danas najveći zločin koji se događa u svijetu, to je masovni jedan genocid, u najbarbarskije vrijeme, dakle, kad su Židovi došli u obećanu zemlju i tamo su se prinosile ljudske žrtve i djece i slično, kao što je prije podizanja Jerihona i slično. Bog je to osuđivao i zato su ti narodi bili istrijebljeni. Jer su jednostavno, dakle, činili grijehe koji su bili u Božjim očima grozota i išli su protiv prirodnog zakona. Nama se događa to da na daleko većoj skali, uvećano negdje, dakle na globalnoj razini, uvećano 100.000 puta, ako ne više. I prema tome to je jedan stravičan zločin koji nam ne dopušta da možemo normalno funkcionirati kao ljudi i kao vjernice. Jer to mijenja savjesti. Dakle, muškarac koji nagovori ženu na pobačaj, žena koja učini pobačaj, oni koji ga izvode ili asistiraju u tome, dakle, oni su upali u teški grijeh, oni su ubili jedno nevino dijete i jednostavno to iskrivljuje, dakle, njihovu moralnu svijest. A onda se postavlja pitanje, evo, takvo, a što ako je žena silovana?
Događa se i to, nažalost, događa se sve češće, posebno u takozvanim naprednim zemljama Zapada. Međutim, tu se radi o dva života, ne o jednome. Ženi koja je pretrpjela silovanje treba pomoć na najbolji mogući način. Ako ne želi zadržati dijete, moramo se omogućiti da ga ne zadrži. I to se regulira i u Americi i u drugim zemljama da se žena može odreći djeteta odmah kod rođenja i da se to dijete može dati na posvojenje. I danas imamo više onih koji u Americi traže posvojenje djeteta, jer ne mogu imati djecu, negoli samih pobačaja koji se efektivno čine. Znači, tu moramo zaštititi dva života, ne samo život djece, žene i njeno dostojanstvo, nego i život djeteta. I na taj način onda rješava stvar. Da. A baš kad ste spomenuli te evropske zapadne zemlje koje su u nekakvom napretku, s jedne strane živimo u vremenu tehnološkog razvoja, evo umjetna inteligencija, kažu da će doći do samosvijesti, a s druge strane imamo abortuse i sve ono što jednostavno čovjeka snižava i njegovo dostojanstvo degradira. E pa sad, kako u takvom svijetu navještat Krista? Kako primjerce u razredima gdje su djeca na mobitelima od prvog razreda osnovne škole govori zapravo o Kristu? Puno te djece koja idu na vjeronauk zapravo uopće nemaju doticaja s crkvom, velika većina, nažalost. Pa evo, kako na tim mjestima navještati i govoriti o Kristu? Ili u župnoj katehezi gdje također djeca meni otvoreno dođu i kažu nas 80% je tu došlo zbog novaca. Došli smo se krizmat radi novaca. Čak se ni ne srame to više reći. A mislim da je prvo treba raščistiti i postaviti jasno što mi hoćemo. Znači, ako mi želimo podijeliti sakramente po svaku cijenu, mi u biti onda izlazimo u susret ljudima, udovoljavamo njihovim prohtjevima, ali idemo protiv samih sakramenata, protiv svetosti sakramenata i protiv Boga. Na tome, tu bi trebalo stvari odrezati i oni koji nemaju ispravne nakane za primanje sakramenata, odgoditi im primanje sakramenata i ako treba uopće ne podijeliti sakramente, sve dok ne budu spremni za to. I tu se onda stvara jedna prirodna selekcija. Nama nije problem danas u tome kako ćemo ljudima nešto reći i prenijeti. Normalno da ćemo koristiti tehnološka sredstva, da ćemo koristiti evo, ono što nam je na raspolaganju i biti u koraku s vremenom. Ali to ne daje rezultat samo po sebi. Rezultat daje naša osobna opredjeljenost za Krista, to jest naša osobna svetost. Majka Terezija malo govorila, ali su njene riječi imale težinu. Ili jedan otac Gavrić kad je govorio, dakle, njegove riječi su dopirale do srca. Znači, to je ono što preko svetosti Bog mijenja srca naših sugovornika. I zato mislim da je nama glavni problem danas pitanje obraćanja onih koji su u crkvi. Mi se bavimo onima koji su izvan crkve ili onima koji su samo poimenice katolici unutar crkve, a ne bavimo se onima kojima je stalo do Krista, koji ga traže, dakle, da njima damo ono što im je potrebno i da mi tu isprofiliramo jedan kvasac, jedno svjetlo koje će mijenjati ovaj svijet. U tom kontekstu bi se možda moglo promatrati pripravu za brak. Nedavno sam pročitao podatak kako je svako drugi brak u gradu Splitu pred razvodom, što su užasni podaci. Pa je li ta naša priprava dovoljna i zbog čega se uopće događa tako da ljudi uđu u brak pa dolazi do pucanja bračne veze? Je li to nespremnost na žrtvu, je li to nezrelost ili nerazumijevanje ljubavi? Jesmo li mi krivi što ih možda nismo upoznali s onim što brak je? Da. Pa sigurno, dakle, da i vjerojatno nismo pružili dobar primjer, ni mi kao svećenici, ni obitelji s koji su potekli. Nismo im pružili dovoljno dobar primjer da ih oduševimo za brak. Ali vjerujem da je dijelom i odgovornost na krivom odgoju koji im pružamo. Mi danas to pružamo našim mladima. Natjeramo ih da idu u školu 20 godina, dok ne završu fakultet i magisterij ili šta ja znam sve što ne. Tada uhvate već 24-25 godina i dakle, oni ništa drugo ne znaju. Naučili su se učiti, naučili su se zabavljati,
naučili su je koristiti televiziju, kompjutere i takve stvari, izlaziti. I to je to. Znači, potrebno je nešto više. Protestanti pošalju, dakle, svoje mlade nakon studija ili nakon srednje škole pošalju ih kao misionare godinu dana u Afriku ili ovdje u Europu, iz Amerike i slično. I to radu mormoni, radu i ovi drugi. Nego katekumene to isto rade u crkvi sa svojim mladima. Naše misije nude mogućnost da možemo poslati ljude na par mjeseci, na pola godine, na godinu dana. Komuna poput ova Čenako, sestre Elvire, nudi također mogućnost da se može ići na iskustvo kod njih, bez obzira što nemaš problema s ovisnošću. Svako od nas je sad u nekom mjeri ovisan od interneta. Na tome, komuna mu ne bi škodila da se jednostavno makne od toga nekoliko mjeseci ili slično. Ali ono što dobivamo tu je nešto slično, dakle, što dobivamo stvarni život. Dakle, mi smo tu onda se angažirali u životu, radimo ponizne poslove, molimo Boga, dijelimo život s drugima i, dakle, i pripremamo se za onaj stvarni život koji nas čeka. Učimo se žrtvi. No, to je ono, prije smo to imali danu u životu na selu, kad su nas makli sa sela, toga više nemamo. Dakle, jer su djeca na selu doprinosila obitelj. Radili su na razne načine. Ja se sjećam, u Livnu sam u jednom selu vidio, kad sam držao duhovne vježbe u Lištanima, da mali od 6-7 godina ispred sebe vodi, dakle, jedno stado ovaca, od njih 30 ovaca. Preračunajmo mi to u novce, to je vrijednost jednog golfa. Kad ćete vi sinu dati da on vozi golfa, dakle, a ima 6 godina? Nikad. Znači, mi ne odgajamo ljude za život. I tu je problem. I zato u tom u odgoju, u toj formaciji, trebali bi ugrad neke nove stvari koje će biti životne i koje će služiti za život. I pomoć ljudima da stvarno se oduševe za onaj životni put koji je pred njima i da to žive na pravi način. Sad ste spomenuli to dijete, a mi zapravo i nemamo više djece, odnosno ima ih sve manje, pa navode brojne razloge, kažu ne možemo steći nekretninu, male su nam plaće, sigurno da su to sve opravdani donekle razlozi, međutim, je li ipak nedostatak opet i vjere i žrtve, što smo već prethodno spominjali, razlog zbog kojeg ljudi nisu otvoreni životu? Rijetko koji brak u Hrvatskoj danas, ja, rijetko tko ima zapravo uopće troje djece ili više? Pa evo, ne možemo baš suditi pojedinačno, svatko ima svoje probleme, muke, ja. Ljudi imaju opravdane razloge, međutim, u pravilu, ako se može, zbog čega se nema djece? Jesu nekako pasi zamijenili djecu? Pa nije pitanje to ako se može. Ja vjerujem ako su oženili da su biološki zdravi jedno i drugo i da mogu imati djecu. Dakle, prema tome, nego je pitanje vjere. Koliko se vjeruje Bogu? Ako je prva zapovjed bila plodite se i množite, napućite zemlju. I tu je zapovjed ponovio Gospodin nakon potopa, ponovno, cijelom čovječanstvu. Ko smo mi da sad filozofiramo? Znači, nas ima 8 milijardi ovdje na zemlji, kugli zemaljskoj. Mi bi sa sadašnjim tehnologijama i sadašnjim obradivim površinama mogli nahraniti i smjestiti bez problema 30 milijardi ljudi. Ako kažu da idemo na mjesec i druge planete i Mars i slično, možemo napući cijeli svemir u tom slučaju. Dakle, nema granica. Prema tome, nije poanta u tome da mi danas djecu ne možemo hraniti. Danas se, dakle, namjerno uništava hrana da on se održi visoka cijena i da mjesto da se rješava problem gladi koji se može riješiti. Danas mi imamo situaciju da 34 najbogatija čovjeka imaju imetka koliko pola čovječanstva. Znači, to su stvari strukturalne nepravde koje bi trebalo otkloniti. Znači, te superbogataše bi trebalo oporezivati sukladno njihovom dohotku, dobiti i profitu. I onda automatski bi odjedanput došli do sredstava za rješavati brojna socijalna pitanja. Znači, nama je osnovno da danas, ako želimo biti svjetlo u ovome svijetu, dakle, da jednostavno vjerujemo onome što Bog od nas traži, konkretno u brakovima, da budemo otvoreni životu i da prihvatimo onoliko djece koliko nam Bog daje. I cijela filozofija je u tome, nema sad. Jer Bog, ako nam daje djecu, pronaći način da mi tu djecu i prehranimo, i odgojimo, i podignemo. I to smo vidjeli nakon drugog svjetskog rata, kad su nam pobili cvijet mladosti na Blajburgu i križnim putovima, udovice su sami podizale djecu, bili su obilježene kao udovice, dakle, državnih neprijatelja i niko nije umro od gladi tada. Prema tome, može se. Samo, evo, slava nam je vjera. I mislim da tu mi svećenici smo prvi koji svjedočimo jednu slabu vjeru, jer kao što su pokazale istraživanja u Njemačkoj,
80% svećenika kod njih više ne moli časoslov. Ako ne moli časoslov, pitanje šta moli. Ako ne moli, onda je i logično zaključiti da je njihova vjera otišla negdje, povukla se i da je nema. Da, znači, jednostavno... Oni su funkcioneri državni, oni su funkcioneri, obavljaju službe u crkvi, ali oni više nemaju vjere i oni, dakle, oko sebe šire nevjeru i zato se pusto širi i mi vidimo, dakle, da ta crkva izumire i nestaje i nek nestane. Hvala Bogu. Dakle, dobro, Njemačka je s druge strane uvijek davala i velike teološke umove, Benedikt XVI i u povijesti crkve, tako da je to nekako paradoksalna pa situacija. Pa je, sada je, sad je i velike heretike prema tome. Kažem, ako je došlo vrijeme da propadne ta crkva u Njemačkoj, proglasimo propast, idimo ispočetka, okrenimo stranicu, nemojmo gledati u Njemačku, gledajmo u crkve koje su zdrave, gledajmo u crkve u tamo u Ruandi, u Poljskoj, u Slovačkoj, a da, i u šta ja znam, i cijela Afrika. Cijela Afrika, a mislim, nemojmo se gubiti toliko glupostima. Šta je Njemačka crkva? Ništa. Raspad sistema. Zaboravimo Njemačku crkvu. Oni mogu učiti od nas, a ne mi od njih. Samo nama fali samosvijest. E pa to, ali nama se uvijek dogodi da mi nekako preuzmemo sve sa zapada, pa... Evo, to je ono kolonizirana svijest. Znači, ako smo stalno bili potlačeni, nismo imali svoju suverenost, nismo imali svoju državu, stvorio se jedan način razmišljanja da imamo kompleks manje vrijednosti. To bi trebalo okrenuti u glavi i gledati. Da smo mi pobjednička nacija, ako smo opstali unatoč svih neprijatelja kroz povijest. Dakle, ako smo dobili u ovom domovinskom ratu, pratome, mi se nemamo čega bojati, dakle, i stvara sebi komplekse. Mi možemo imati učito Srba, ima kompleks više vrijednosti ako treba, a ne kompleks manje vrijednosti. Da. A mi smo nekako uvijek kroz povijest imali taj kompleks manje vrijednosti, a nekako imamo dojam i znamo da nas Bog nikad nije ne napusta. Moramo se liječiti od toga. Moramo se liječiti, to je psihološki problem, moramo se liječiti, tražiti pomoć. Dakle, prije svega od Boga da nas od toga ozdravi. Ako je Židovima trebalo 40 godina da to izbace iz glave u pustinji, nama je prošlo 30 godina, zadnji čas da počnemo izlaziti iz tih okvira. Ili će nas nestati? Nas već u 30 godina Hrvatske države odselilo 1 milijun Hrvata. Nisu odselili zbog materijalnih razloga većina njih, nego zbog ovih razloga ovdje da zbog ovih pojava koji se događaju, dakle, pljačka državne imovine preko privatizacije, uništavanje države, uništavanje nacionalnog ponosa, i dakle, i svi tih stvari, i korupcije, pljačke, i ljudi jednostavno se skupe i ne žele se dalje boriti, odlazu tamo gdje je lakše. Da. Najviše zapravo korupcija, nepravda, razlog. A je, tako je. I mi imamo sad, imamo dakle, 1 milijun ljudi manje. Znači, svaki četvrti Hrvat se u Hrvatskoj državi iseli. Pa mislim, to je nešto gdje se svi mi moramo pitati. Dakle, ne samo oni koji su u policiji angažirani, nego mi koji smo svećenici i oni koji vode crkvu Hrvata, dakle, tu smo negdje zakazali. Moramo se, dakle, vratiti Bogu i temeljnim vrijednostima našim. Je. Da, a možemo sad malo prijeći na unutar crkvene stvari. Pa evo, poslije drugog Vatikanskog koncila se, kao plod zapravo drugog Vatikanskog koncila, rađaju mnogobrojne crkvene zajednice i pokreti. Pa evo, imate li pastoralnog iskustva s njima? Često se događa kao da ima nekakav problem između župa i stječe se dojam između župa, župne zajednice i neke crkvene zajednice i crkvenog pokreta. Zašto je to tako? Kao da su to dvije crkve u jednoj, tako se nekad stječe dojam. Da. Kao da nismo prihvatili tu stvarnost, nego smo nekako ostali zatvoreni u svoj pastoral, u svoje već postojeće strukture. Mi kad gledamo stanje prije Drugog svjetskog rata, mi smo imali jedan od najbrojnijih organiziranih laikata u Europi. Ako se dobro sjećam, to je bilo preko 200.000 mladih. Znači, šta u Domagojevcima, šta u Križarima, šta u katoličkoj akciji i Orlovima. Ti su ljudi svi u pravilu izgubili život ili su morali bježati iz Hrvatske. Znači, mi smo tada ostali obezglavljeni. I kad se nakon popuštanja komunističke strahovlade, dakle, u 70-ih, posebno 80-ih godina, počeli su dolaziti neki pokreti sa zapada i neke od njih tadašnja vlast tolerirala. Znači, oni su procijenili da su neškodljive molitvene karizmatske skupine, jer one se neće angažirati ni kulturno, ni politički, ni nacionalno i slično. Znači, smatrali su ih bezopasnima i pustali su ih na miru. Tolerirali su neokatekumene,
Focolarine, druge pokrete, znači kao recimo Italiji, Comunione e Liberazione, zajedništvo i oslobođenje, oni praktički nisu imali pristupa ovdje, oni su se angažirali među studentima, u kulturi, izdavalaštu, u medijima i slično, i to je dakle bilo ono što je na tadašnji režim bilo previše, to nisu dozvoljavali. Opus Dei, Legionari Kristovi od ovih, dakle, drugih stvarnosti, vidimo, također isto su bili nepoželjni. Znači, tu se radila jedna selekcija i koja je na neki način, evo, otežala stvar. Međutim, mi imamo i još jedne ostatke klerikalnog mentaliteta, gdje župnik misli da u njegovoj župi on može podržati samo onaj pokret ili zajednicu koju se on prepoznaje. A to je nešto što ne stoji, zato jer on je tu prolazan, župa ostaje. On može tu ostati 10 godina, pa može i 20, ali župa nastavlja tu stajati, biti na tom mjestu. Prema tome, fali nam tu više širokogrudnosti, da bez obzira što se ti ne vidiš u nekim drugim duhovnostima, znaš da su katoličke odobrene crkve, dakle, moramo dopustiti taj jedan zdravi pluralizam i onda je to jedno bogatstvo u župi gdje se onda profilira kvaliteta. Da. I zanimljivo je s druge strane, osim kvalitete, nekako kao da su najžilje te župe u kojima postoje mnogobrojne zajednice i mnogobrojni pokreti. A ondje gdje se uguše, kao da sama župa onako je malo mrtva. Je, siromašnija je. Da. Siromašnjem bez danjega, jer se nemaju laici kroz što izgrađivati. Znači, onda jednostavno župnik radi sam sa onih nekolicino suradnika, ali to nikako da zaživi punim plućima. Vi ste profesor na fakultetu, na Splitskoj teologiji. Pa evo, koliko su zapravo, s obzirom da je naš portal vjeroučitelja, koliko su vjeroučitelji važni u poslanju crkve? Pa evo, mislim, vjeroučitelji su važni, iako ne znam koliko je dobro da danas imamo vjeronauku u školama. Pošteno govoreći. Zašto? Zato jer dobivam dojam kao da mi preko vjeronauka u školama, čast pojedincima koji radu dobro, kao da većina ljudi se nije zauzela srčano za to i duševno za to i onda odrade svoje i doprinose tome da iz tog vjeronauka izlaze nevjernici. Kao i oni svećenici koji svoje svećeništvo žive samo kao jednu službu i dužnost. To je ono što mislim da bi tu trebalo neke stvari postati drugačije. Dobro, ja mogu posvjedočiti da su dosta mlađi kolega vjeroučitelja koji su pisali teologiju, to doživili kao poziv i nekako danas vidim da izgaraju. Mlađi vjeroučitelji koji u današnje vrijeme upisuju teologiju, nekako se čini da žive za to, baš se trude živjeti. S jedne strane, a s druge strane uvijek stoji taj argument kako mi imamo uvijek pred sobom 30 djece i imaš priliku nešto reći o Kristu, a ovako da i nemaš, to bi bilo jako teško bez vjeronauka u školama. Tako da on je nekako naše veliko polje evangelizacije, ali dobro, naravno, imate vi pravo na svoje mišljenje, neko samo kaže nekako, mogu posvjedočiti iz osobnog iskustva kako danas većina mladih vjeroučitelja koji upiše vjeronauk žele baš samo to raditi, to doživljavaju kao osobni poziv i to je jako bitno. Mislim da to čini razliku, ali evo, dakle, ako toga nema, onda nam se događa kao i sa župskim vjeronaukom, dakle, da jednostavno odradi se, dovedemo djecu do sakramenata i nakon toga ih nemamo više. Znači, to je ono što je onda stvarno, dakle, jedan veliki upitnik da tu moramo poraditi više na kvaliteti nas samih, znači da vi vjeroučitelji, mi svećenici, dakle, da više poradimo na svom osobnom duhovnom životu i obraćanju koje nam potrebno cijeli život. Da, jasno, bez obzira sam s Kristom, ne možeš biti ni vjeroučitelj, niti svećenik. I evo, za kraj, jedno pitanje. Zašto bi čovjek zapravo trebao slijediti Krista? Evo, zašto bi danas mladi čovjek, poslije svih ovih pitanja, nekako zaključak, zašto bi uopće trebao slijediti Isusa Krista? Zašto bi mu Isus Krist trebao biti važan? Pa, ne treba ga slijediti. Mislim, to je ono, temeljno stvar je da smo mi tu slobodni. Na tome, pod navodnike, mislim, treba. Da, okej, pod navodnike. Prvo maknemo to sa strane
Trebalo bi, ne to posjeća na Kanta, treba, valja, mora, nema nikakve etike, dužnost, nego, dakle, treba biti dragovoljan. Odabir, znači, ako ste se vi oženili, ko što znam da jeste, oženili ste se iz ljubavi prema svojoj ženi, znači, za Krista se odlučujemo iz ljubavi prema Kristu. A to je poanta u tome, da li ja vjerujem da je Krist Bog? Ako ne vjerujem da je Krist Bog, ajmo, imamo mjesta na drugim mjestima, ali ovo za mene onda nije mjesto u crkvi. Dakle, i to je ono što Isus kaže apostolima, kada Petar pita što ćemo dobiti mi koji smo sve ostavili krenuli za tom. On kaže ne samo život vječni, nego stostruko na ovoj zemlji. Na tome, sve dolazi iz vjere. Ako vjerujem da je Krist Bog, onda vjerujem da je moj život može biti na ovoj zemlji 100 puta kvalitetniji nego život bilo kojega pogana koji kao Bill Gates može imati pola kapitala ovoga svijeta ili što ja znam. Dakle, tu se onda nema dileme. Znam, zašto sam? Znam da sam na pravoj strani i mi to omogućuje pravi život ovdje na zemlji i omogućuje mi vječnost. I to je to. Josipe, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala.